Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal. Veliki pozdrav. U novoj epizodi serije Manet fatalna ljubav. Suhal će uspjeti ući u vilu. Kao rezultat dugih napora. Ali Jaman je htio smjestiti u drugu kuću, a ne u vilu. S druge strane, Seher će se tome protiviti. I ona je veliki krivac što se Suhal vraća u vilu. Suhal će neko vrijeme imati poteškoća u ostvarivanju svojih planova. Zato što joj treba vremena da prohoda. Također, Jaman će se prema Seher odnositi kao i do sada. Iako ne odustaje od Seher. To će za sada biti tako. Konačno, Ali će htjeti znati što se dogodilo između Dujku i njene majke. Zapravo, Dujkina majka će jako zavoljeti Alija. Tada će se postepeno upoznavati. Malo bolje. I tako će istina izaći na vidjelo. A nama, dragi moji, ostaje samo da ispratimo ove epizode. Veliki pozdrav!